Evo, danas smo na vladi donijeli nekoliko važnih odluka. Jedna od tih odluka odnosi se i na davanje dioničarskog zajma HEP-u i pokretanja postupka dokapitalizacije HEP-a. Naime, zajam od 400 milijuna eura dat će se HEP-u na način da im se u prvoj tranši uplati 265 milijuna eura, a da se 135 milijuna eura uplati do srpnja. To se radi sve kako bi HEP i dalje nastavio nositi teret ove krize, kako bi naši građani i naše gospodarstvo imali višestruko nižu cijenu električne energije od one koja je u drugim zemljama Europske unije, a i kako bi HEP nastavio neometano poslovati. Također, donijeli smo odluku o tome da HEP prolongira otplatu kredita koje je uzeo prošle godine, 400 milijuna eura za punjenje podzemnog skladišta plina u Okoliju i 600 milijuna eura kako bi mogao kontinuirano nabavljati sve energente koji su potrebni za neometano funkcioniranje našeg gospodarstva. Prema tome, to su ključne odluke koje smo danas donijeli. Također, donesena je odluka koja se odnosi na raspodjelu kapaciteta u podzemnom skladištu plina u Okoliju. Naime, jučer se sastao krizni tim koji je donio odluku, i to jednoglasno, da se postojeća raspodjela kapaciteta u podzemnom skladištu plina u Okoliju nastavi i u razdoblju od 1. travnja ove godine do 31. ožujka sljedeće godine. Odluku o dokapitalizaciji idemo u tom smjeru, kao što je to već nekoliko puta komunicirano i najavljeno, kako bi HEP mogao neometano poslovati. A što se tiče financijskih rezultata HEP-a i toga koliki je gubitak ostvaren, to trebate pitati upravo, odnosno direktora, gospodina Barbarića. Ja pitam vlasnika HEP-a, to je državu. Još nismo dobili podatke od HEP-a kakav je krajnji rezultat u prošloj godini, prema tome oni su pravo mjesto za to pitanje. To trebate pitati njih, ali kao što sam rekao, nisu izašli iz nikakvih zakonskih rokova. Uprava je odgovorna za financijske izvještaje, prema tome to je na njima. Hoće li onda ovaj novac koji vlada namjerava ići u dokapitalizaciju biti dovoljan da se pokriju makar troškovi do sada, jer prema nekim neslužbenim informacijama dugovi HEP-a idu preko milijardu? Ne bi se ja oslanjao na neslužbene informacije. Ovaj prijedlog zajma od 400 milijuna eura i ukupne dokapitalizacije do 900 milijuna eura je došao od strane HEP-a. Prema tome, to će biti dovoljno za neometano, kao što sam rekao, funkcioniranje HEP-a u razdoblju koje je ispred nas, jer HEP na svojim leđima nosi teret krize cijelu prošlu godinu. Prema tome, ovo će biti dovoljno da mogu neometano raditi. 1 milijuna eura će biti potraživanje države. A to je obveza koju bi u jednom trenutku HEP trebao vratiti državi, i onda neće vratiti državi, nego će se to pretvoriti u temeljni kapital. Dodatni 500 će biti uplaćeno u razdoblju koje je ispred nas. Razgovara se s Europskom komisijom oko toga. Bit će danas nakon sjednice vlade i upućeni određeni dopisi. Prema tome, paralelno se vodi ovaj proces i tu ne očekujemo nikakve probleme.